Životinje su toliko nevjerovatne da i mi ljudi ne pridajemo dovoljno priznanje. Jedna od njihovih najpodcijenjenijih osobina je njihova snažna sposobnost da stvore veze sa ljudima. Ovo je priča o konju koji je živio na maloj farmi u Maroku. 65-godišnji vlasnik farme po imenu Salem živio je na velikoj farmi sa svojom porodicom. Salem je još kao dijete odrastao u društvu životinja. Njegov otac i majka su bili veliki ljubitelji životinja, koji su uzgajali goveda, konje i brojne druge životinje. Salem je odrastao znajući kako da dobije njihovo povjerenje. Iz nekog razloga Salem ih je privlačio. Od svih životinja o kojima su se Salem i njegova porodica brinuli, konji su mu bili nedvojbeno najdražiji. Salem je ustajao prije svih kako bi mogao nahraniti svoje konje i brinuti se o njima. Konji su voljeli Salema i radovali su se svaki put kada bi ušao u štalu. Kada su njegovi roditelji umrli, Salem je naslijedio farmu i nastavio se brinuti o životinjama. On je često usvajao stare ili bolesne konje o kojima se niko nije želio brinuti. Kada je Salem imao 48 godina, upoznao je posebnog konja. On je upravo kupovao hranu za konje kada je jedan kupac govorio o tome kako će uspavati mladog konja. Kada je Salem čuo njegove riječi, prišao je čovjeku kako bi saznao više o malom konju. On mu je rekao kako je kobila koja je oždrijebila ždrijebe jako bolesna i da je vjerovatno ždrijebe naslijedilo bolest od nje. Kobila je uginula sat vremena nakon rođenja malog konja jer je bila toliko iscrpljena. Izgledalo je kao da nema nade ni za malo ždrijebe. Vlasnik je rekao da mu je malo ždrijebe trn u oku i da ga se želi riješiti. Njegove riječi su pogodile Salema. Bio je razočaran i ljut na čovjeka i ponudio mu da otkupi malo ždrijebe od njega. Zar ne vidite kako je slabašan i grozan? Pitao je vlasnik. Neće preživjeti duže od mjesec dana, nastavio je. Ali Salem nije odustao, želio je kupiti malo ždrijebe. Vlasnik je mislio da se Salem šali, jer ko bi htio kupiti tako slabašno i bolesno ždrijebe? Rekao je Salemu da mu neće vratiti novac ukoliko ždrijebe ugini. Salem je prihvatio. Utovario je ždrijebe u svoj kamion i odvezao ga na svoju farmu na periferiji grada. Prvo je pozvao veterinara kako bi istražio šta se desilo sa malim konjem. Veterinar je pregledao ždrijebe i saopćio mu da vjerovatno neće dugo živjeti. Rekao mu je da će vjerovatno živjeti još nekoliko mjeseci, a ako bude imao sreće onda možda godinu ili dvije. Salem je rekao da je spreman da da sve od sebe kako bi pomogao malom konju, iako će imati kratak život. Salem se svakog dana brinuo o konju, a njegovo stanje se sve više poboljšalo. Preživio je prvu godinu, pa drugu, pa treću, pa četvrtu i petu. Od malog slabašnog konja je postao prekrasan, razigran i snažan konj. Salemu je dao ime Karla, bili su nerazdvojni. Nažalost, nekoliko mjeseci kasnije, Salem se razbolio i nije bio više u stanju da se brine o svojim konjima. Njegova supruga i djeca su preuzeli posao, dok je on samo mogao nadgledati životinje. Svakog jutra i večeri Karla bi dolazila do verande na kojoj sjedi Salem i legla bi pored njega, kako bi provodili vrijeme zajedno. Jednog dana dok je Salem bio u dvorištu, doživio je srčani udar. Iako je njegova porodica brzo stigla, nisu mogli ništa uraditi. Unijeli su Salema u kuću i spustili ga na njegov krevet. Salem je ležao u svom krevetu i nije reagirao. Nekoliko trenutaka kasnije je preminuo. Kada je došao dan njegove sahrane, sve životinje su bile vidno uzbuđene, a posebno jedna, konj kojeg je spasio. Htjeli su ga zaključati u štali, ali konj je udarao svom snagom od vrata. Sve dok ih nije otvorio, pridružio se povorci i pratio je kovčeg u kojim se nalazio njegov vlasnik. Kada su došli do njegovog groba i spustili kovčeg pored, konj je dotrčao i počeo agresivno udarati od kovčeg. Svi su bili uplašeni zbog njegovog ponašanja. Znali su da je konj tužan zbog gubitka. Odlučili su da otvore kovčeg kako bi se konj mogao oprostiti od Salema. Počeo ga je njušiti i nakon nekoliko trenutaka su čuli plač. Svi na sahrani su bili zaprepašteni onim što se događa i počeli su bježati.
Samoblízki priatelí Salemova porodica sú ostali da vidie, šta se zbýva. Salem nije bio mrtav. Izgleda da je konj imao neki predosjećaj da je Salem živ. Doktor je rekao da ovo zapravo i nije veliko čudo. On je doživio nešto što je poznato kao katalepsija, medicinsko stanje koje oponaša smrt. Javlja se potpuni gubitak svijesti i tijelo se ukoči. Zahvaljujući čvrstoj vezi između Salema i njegovog konja, konj je shvatio da njegov vlasnik nije mrtav i spriječio je da bude živ zakopan. Ko bi rekao da će slabašno ždrijebe koje niko nije htio, jednog dana spasiti život njegovog vlasnika. Podijelite ovaj video s prijateljima. Zapratite naš kanal i ne propustite najnovije priče.